Poštovani gledatelji, dobar dan u još jednoj emisiji Nedjeljom u 2. S nama je danas Ruža Tomašić, najaktivnija hrvatska zastupnica u Europarlamentu. Žena koja je ponovno najavila svoju kandidaturu za ulazak u Europski parlament na izborima koje nam slijede za nešto više od mjesec dana. To je i razlog zašto sam je pozvao u emisiju. Nećemo naravno razgovarati samo o Europskom parlamentu, nego i o stanju u Hrvatskoj i nekim drugim unutarnjopolitičkim pitanjima. Međutim, za početak pristojno bi bilo da vas pozdravim, pa to i radim. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala lijepa na pozivu. Pozdrav vama, svim gledateljima i svima onima koji su za trpezom, za obiteljskim ručkom. Dobar tek. Nikad ne reci nikad. Već par puta ste rekli da se, naravno, ajde da to apsolviramo, da se povlačite iz politike. Zadnji put, pa nema tome, možda 6 mjeseci, kako ste izjavljivali. Više neću u politiku, polačim se, idem na Korčulu, zanimaju me limuni i masline, dosta mi je politike. Međutim, što se dogodilo? Nikad ne reci nikad. Baš tako. Ja sam imala ovo izvješće, to svi znaju jer o tome svi govorimo cijelo vrijeme, višegodišnji plan upravljanja malom plavom ribom na Jadranu, u Jadranu. I ne završi se kad se izglasuje u Europskom parlamentu, nego se mora ići na trijalog. Trijalog znači da postane zakonodavno, mora se složiti komisija, vijeće i ja kao predstavnica Europskog parlamenta. Međutim, do toga uopće nije došlo. To je jedno veliko izvješće na kojem smo mi, moj tim i ja, radili preko 2 godine, gdje nam je komisija postavljala razne zamke, gdje su radili nama iza leđa, jer jednostavno nisu htjeli prihvatiti izvješće na moj način, kako sam ja htjela, jer oni su htjeli uvesti kvote, a to je 50% kvota na malu plavu ribu, a znači oni su htjeli da mi svi izlovljavamo sve skupa negdje oko 50.000 tona male plave ribe. A samo Hrvatska izlovljava 60.000 tona. I to vam znači negdje oko 10.000 radnih mjesta. Evo ovako, međutim, samo da kažem, taj trijalog, taj razgovor nije gotov. Ako ja ne idem u Europski parlament, moglo sam ja reći, baš mene briga više za ribare, moje vrijeme za mirovinu, ode ja u mirovinu. Ali onda, okružena sam ribarima, onda bi mi ribari govorili, vama je vrijeme za mirovinu, briga vas za nas. A sad mi drugi prigovaraju, sad bi vi opet se dočepali europske te stolice. Tako, ako ostajem, nije dobro, ako ne, ako odem, nije dobro. Ali pošto ja vjerujem u Boga i ja vjerujem da Bog najbolje zna što ja trebam i kako. Ajmo od početka pokušati razjasniti neke stvari. Kažete mala plava riba, za ovih 10.000 ljudi koji nisu izravno zainteresirani za ovu tematiku, o kakvoj ribi se radi? To je riba u cijelom Jadranu, u našem dijelu Jadrana. Ajdemo gledateljima malo pojasniti što je sfera vašeg interesa u Europskom parlamentu i što želite napraviti konkretno. U ovom izvješću to su sardele i inčuni. Dakle, hrvatski ribari izlovljavaju oko 60.000 tona godišnje. Europska unija bi svela svojim zakonom, oni bi sveli to da bude 50.000 tona sve skupa. Znači, koliko love Talijani? Talijani izlovljavaju, znači ako mi izlovljavamo 60.000 tona, to je sve skupa negdje oko 100.000 tona, oni izlovljavaju negdje oko 40.000, s tim da Slovenija isto ima 1%. Tako da, ali Talijani izlovljavaju više ovih bijele ribe? Ne, ovo se radi samo o sardelama i inčunima. Dakle, mi lovimo više sardele, oni lovi više inčune. I samo da još kažem, i ako gledate, sardela se strašno dobro oporavlja, inčuni baš ne tako. I onda vam govori ko radi na očuvanju stoka, tko ne radi. Kažete da 10.000 ljudi u Hrvatskoj ovisi o ovome o čemu sad govorite. Koji su to 10.000 ljudi? Jesu li to samo ribari ili tko još? To su znači svi oni, ribari, prerađivačka industrija, svi oni, tu su i tunare, tu se i hrane tune od toga, tako da je sve to skupa povezano, ta ribarska industrija negdje oko 10.000 zaposlenih. Htjeli smo, kolegica Maja Sedere, htjela napraviti neki prilog na tu temu, međutim, zanimljiva je stvar da je našla samo ljude koji vas podržavaju, a oni koji smatraju da niste u pravu, ti nisu htjeli pred kamere. Međutim, mogu ih ovdje otprilike citirati, premda oni žele biti neimenovani. Kažu da je trenutačno u Jadranu i na našem dijelu preveliki izlov male plave ribe. Oni kažu da je ovo, zašto se vi zauzimate, da je dobro za industriju. Ali da trajno za riblji fond nije dobro. Jer šta? Oni kažu Hrvatska iz godine u godinu jest da pomalo smanjuje izlov male plave ribe, ali da je ta riba sve manja i manja. Dakle, da se lovi, kako da kažem, više jedinki,
a u istoj tonaži, vi je znate otprilike o čemu ja govorim i da to na dugi rok neće biti dobro. Da i Hrvatska država, ako se vi uspijete izboriti u Europskom parlamentu za ovo zašto se zalažete, da će Hrvatska država, odnosno Hrvatska vlada, danas sutra morati donijeti neke kvote da se riblji fond u Hrvatskoj oporavi malo više. Prvo, srdela se jako oporavila. Drugo, možete i sami otići na plac negdje i vidjeti da je srdela veća. Ja ne zagovaram da se izlovi, da se Jadransko more izlovi, ja to ne zagovaram. Ali vidim po našim znanstvenicima, po ribarima, Bože, i bila sam na terenu, vidim da to nije istina, da se riba, da se srdela itekako oporavlja. Isto tako, naši ribari su smanjuju izlov od 2014. Dok Talijani su počeli smanjivati nešto malo od 2017. Zato je bila svađa između mene i talijanskih predstavnika, jer su oni htjeli da se referentna godina uzme 2017. Kad su oni počeli smanjivati, a mi smo htjeli 2014. kad je Hrvatska počela smanjivati. Dakle, naši ribari sami od sebe smanjuju svake godine po 5%. Međutim, u ovome izvješću mi smo morali stati na 4%, jer su Talijani to tražili, inače nam ne bi dali potporu. Ali, kad ja budem u trijalogu, ja mogu to dići nakoliko već naši ribari meni kažu da bi trebalo dignuti tu broj. Dakle, vi sada u Europskom parlamentu želite dobiti ponovno mandat. Kako biste dovršili svoj posao koji ste započeli prije dvije godine? Što se tiče, ja ne znam koliko gledatelji znaju, ali što se tiče izvoza ribe, to je jedan od najzastupljenijih artikala u prehrambenoj industriji Hrvatske koji mi izvozimo. Zanimljiva je stvar da se najviše izvozi čokolada, odnosno proizvodi od čokolade. Na drugom mjestu je riba, na trećem mjestu su duhanski proizvodi. E sada, 10.000 ljudi koji ovisi o ovoj temi, vi kažete da će jednostavno, ako se sutradan dogodi ovo da nam Europska komisija nametne kvote, da će jednostavno pola od njih dobiti otkaz ili koliko? Pa, gledajte, ovi koji hrane tune, koji imaju tunogojilišta, uvozit će srdele iz Maroka. Mi ćemo kupovati srdele iz Maroka koje uopće nisu iste kvalitete kao jadranske srdele. Dakle, svi ćemo imati nekakvih posljedica u tome. Da, ali zanimljiva je stvar. Što se tiče potrošnje plave ribe, koliko kažete, negdje oko 50.000 tona. 60.000 tona je ulova u prošloj godini. Zanimljiva je stvar, to ni ja nisam znao, da se tek 2-3%, a ovdje ste me baš pitali o ribama na placu, završi na stolovima domaćih potrošača. Od tih 60.000 tona. Pa 30% ide za prehranu tune, koju ovdje spominjete, dok glavnina ulova ipak završi u preradi ili na svježem tržištu Europske unije. Što ćete vi ljudima u Europskom parlamentu, odnosno u Europskoj komisiji, reći: dobro, ok, vi želite tolke, želite da vam kvote budu veće, međutim, vi tu ribu ne lovite za sebe. Vaši ljudi se ne hrane tom ribom. Da, ali naši ljudi žive od toga. Da. Naši ljudi žive od toga, naši će ljudi ostati bez posla. Ako bude više potražnje na tržnicama za tom ribom, naravno da će biti više ribe. Jer je lakše prodati tu ribu, dovesti je i prodati, nego je stavljati u limenke i ne znam. Ne znam koliko se vi hranite s ribom? Pa moj suprug lovi ribu, pa mi nekad svaki drugi dan imamo ribu. Da, zanimljiva je stvar da plave ribe, pogotovo male plave ribe, je dosta ju teško naći u ribarnicama. Recimo, u velikim shopping centrima je jako rijetko, u pravim ribarnicama na Dolcu velikim ima svega, svakakve ponude, ali recimo papalina, srdela i tako dalje, to se moraš dobrano potruditi da bi našao. Pa znaš, ribarima je puno lakše dođite u Split na ribarnicu, ima je tamo koliko hoćete. Ribarima je puno lakše doći tamo nego ići negdje, ne znam gdje, ako mogu već prodati tu. Ali moraju se onda ljudi iz drugih općina, iz drugih gradova potruditi da dođe i tamo jedan dio. Dakle, ako ribari znaju, ako nekome treba, ribari su sigurni da će oni doći po tu ribu odmah kad je iskrcaju, naravno da će je poslati tamo. Da, mala plava riba. Koliko je to izvjesno da ćete vi, ako dobijete mandat u Europskom parlamentu, se uspjeti izboriti za ovo, zašto tražite podršku svojih birača? Pa vjerujem da će vijeće biti na našoj strani, jer vijeće isto i tu ima jako mali država gdje smo mi već lobirali. I jednostavno neću pristati na nešto drugo. Mi smo imali jedno izvješće o tehničkim alatima gdje smo se mi zalagali da zamreže plivarice amandmanom, ali Španjolac koji je radio to izvješće nagodio se nešto drugo sa komisijom i vijećem i onda je naš amandman izbacio. Ja sam mislila da će to možda biti, pa moj tim i ja smo, to je,
te iste amandmane stavili u naše izvješće. Tako da još da se osiguramo. Tako da ja sad nemam s čim trgovat. To se radi o Hrvatskoj. Ja nemam nečije druge interese nisam tu radi neći drugi interesa pa da me može komisija ili vijeće kupiti pa mi kaže čuj, ti se odreci toga pa ćemo mi tebi dati ovo kao što drugi kad rade sa našim amandmanima. Meni je drago da u ovoj emisiji možemo razgovarati o nekim sasvim konkretnim temama. Međutim, koliko vam je ova agenda, da tako kažem, koju imate za izlazak na europarlamentarne izbore pametna, s obzirom da za ovu temu, evo, od koje sad razgovaramo 11 minuta, je relativno mali broj građana zainteresiran. Dakle, ljudi koji žive od ribarstva i koji eto, imaju nekakav interes, odnosno nekakvo iskustvo s time. Što s ostalima? Kako ćete vi Slavonca zainteresirati da vam da glas na europarlamentarnim izborima, a recimo ribarstvo vam je glavna stvar zbog koju ste preokrenuli i odlučili da ipak idete u izbor. Ja sam imala još jedno zakonodavno izvješće, program potpore strukturnim reformama, gdje male države članice kao Hrvatska, koje stvarno pokušavaju dostići ove druge države, gdje su dobile još negdje oko 150 milijuna eura. Dakle, još nekoliko izvješća isto iz tehničke pomoći Hrvatskoj. Podsjetite se vi što ste htjeli reći. Zato što ovih dana ima jako puno stvari se događa. Dakle, još sam tri izvješća imala koja se tiču regionalnog razvoja. A regionalni razvoj je i za kontinentalnu Hrvatsku i za cijelu Hrvatsku. Dakle, jedno od njih je zakonodavno, dva druga nisu, ali pošto je izglasano u Europskom parlamentu, komisija u prijedlogu zakona mora uzeti u obzir ovo što je izglasano u Europskom parlamentu. Dakle, ja sam imala pet tih izvješća. Imala sam još 27 izvješća gdje sam bila izvjestiteljica u Sjeni, gdje su isto moji amandmani prošli i gdje kad bude trijalog, ja kao izvjestiteljica u Sjeni imam pravo sudjelovati na tome trijalogu. Kako ćete ljudima koji vas danas gledaju objasniti da vam se nije umilio Europski parlament zbog novca, nego da upravo to radite zbog toga jer želite pomoći nekom ovdje u Hrvatskoj? Dakle, ljudi koji više manje rubno prate politiku, reći će, aha, gle, sviđaju se činjenice da zarađuje 8.500 eura i zato ponovno želi ući u Europski parlament. 8.500 eura. Dobro, vi ste mi podigli plaću. Hvala lijepa. Gledajte, neka ljudi misle što hoće. Moja savjest čista. Neka pogleda rezultat. Ja sam uvijek govorila, nemojte slušati što političari govore, gledajte što rade. Pa neka izvole pogledati moje rezultate sa drugi euro zastupnika. Za nekoga moraju glasovati. Da li će glasovati za mačka u vreći nekoga novog ili će glasovati za već nekog tko se dokazao, to je do njih. Ali moja savjest mora biti čista. Kada smo spomenuli ovdje vašu plaću, ajde da prije toga da nam kažete kako izgleda vaš radni dan u Europarlamentu, odnosno radni tjedan. Što vi radite, gdje radite, da li samo u Briselu ili u Strasburu? Znači, kad ste u Briselu, ja sam već negdje oko 7.30, 15 do 8.08 najdalje u uredu. Dakle, idete nedjeljom, pretpostavljam? Četvrtkom najveće iz Brisela letim doma, dobro. A u ponedjeljak ujutro u 6.20 ima onaj pekarski. Aha, za Brisel. Za Brisel, dobro. Da. I dođete u Brisel i onda sa svojim... Kako kreće radni tjedan? Znači, sa svojim timom se sastanemo, vidimo što ima, koliko sastanaka, koliko odbora, koji odbor, kada. Jer nekad se odbori pokrivaju i onda imate govor u jednom odboru, imate glasovanje, imate svoje amandmane, a imate to i u drugom odboru. E onda morate moliti ove da malo pričekaju sa vašim izvješćem, sa vašim izjavama, vašim amandmanima, dok vi odradite ovo. Tako, uglavnom, od 9 počinju odbori do 12.30. Onda od 12.30... Kako izgleda taj rad po odborima? Je to naporan rad? Je li tu ima puno praznog hoda? Nema praznog hoda. Ako ste vi izvjestitelj ili izvjestitelj u Sjeni, vi cijelo vrijeme morate slušati sve, dogovarati, razgovarati kad ovi predlažu nešto da kažete ne, to ne ide tako, to ima ovdje, ja vam dokaze da to nije tako, argumente. Tako da cijelo vrijeme morate sudjelovati u radu. I to traje do 12.30, onda je ručak do 3, ali većinom primate stranke tada. Na brzinu nešto ručate, imate stranke. S kakvim problemima se, koje stranke vama obraćaju? Ko su ti ljudi koji vam dolaze? Ima vam jako puno ljudi iz drugih država, jer u njihovoj državi nisu mogli nešto napraviti, pa misle da ćete vi napraviti. Ima jako puno ovi NGOs, jako puno lobista, strašno, strašno puno lobista. Tako da...
A dođu na primjer, dajte nam ispričajte nešto iz svoje karijere. Dakle, što, tko vam dođe, ne znam, iz Poljske, sad pričam na pamet, ili iz Nizozemske, ili odakle? Poljska dolazi, na primjer, u Poljskoj najviše imaju problem sa sudom. Stara boljka naša. Dobro, da. Da, gdje, ne znam, ne funkcionira, misle da sud nije odlučio kako treba i misle da ga Poljaci neće saslušati kako treba, pa žele sa mnom razgovarati, žele vidjeti da ja postavim pismo, dopis komisiji, upit komisiji i da vidim što ja njima mogu pomoći. Na koji način. I možete li ili ne možete? Pa ja mogu poslati, ja pošaljem dopis komisiji, a nekad dosta puta zapravo to bude nešto sasvim drugo nego što su oni rekli. Mm-hmm. I oni misle da mi svojim utjecajem jednostavno kad nešto hoćemo da će oni jednostavno to napraviti zato što mi postavljamo pitanje. Onda dobijemo odgovor da je to, da to nije uopće tako. Tri sata, ručak je završio. Što je nakon toga? Odbori ponovo. Odbori su do 6.30. Mm-hmm. Kada je parlamentarna sjednica? Kako ona parlamentarna izgleda? Sjednica bude jednom mjesečno, traje 4 dana i to bude u Strasbourg. Uh-huh. Dakle, onda putujemo lijepo iz ili preko Frankfurta ili preko Stuttgarta, ali to moramo kombijima putovati jer nema aviona do Strasbourga. I tamo vam je isto negdje od 9 sati i ovisi, ako su vaše teme, može biti do 10, 11, nekad čak i do 1 po ponoć. Uh-huh. Rasprave. Ovdje ste mi rekli da sam vam povećao plaću. Koliko iznosi plaća europarlamentarnog zastupnika, koliko otpada na porez, na što se troši ta plaća? 6200 eura ostaje čisti kad Belgija uzme svoj porez. Kad Hrvatska uzme svoj porez, ostaje negdje 36-7 tisuća kuna. Uh-huh. Što sa tih 36-7 tisuća kuna vi financirate? Da li samo stvari za osobnu potrebu ili još nešto drugo? To je ovako. Prvo, to je moja plaća. Znači, ja ne moram nikom davati ništa jer je to moja plaća kao i vaša plaća i sve. Jasne. Ali problem je što ja imam jako puno udruga. Aha. Kojima sam obećala davati novac i kojima dajem. I tu se sad pokažu ljudi koji su jako nekorektni, ljudi kojima bi voljela da nisam dala, ali... Znate što, ja sam nekad bila jako, jako siromašna i nisam imala ništa i ja osjećam dužnost da moram nešto dati. I dajem, i stvarno puno dajem, ali mi je jako teško kad su ti ljudi pokažu se da su jako nezahvalni. Ja sam, evo, ja sam za Božić onaj 12. mjesec dala negdje oko 27 tisuća kuna razdijela ljudima. Znate što, ja sam dobila jednu jedinu čestitku za Božić. Možda biste trebali ko živi zid izaći na ulicu i onda dijeliti novce. Pa... Ne, meni ljudi pišu kad imaju problem i ja onda pošaljem svoje kolege da provjere da li je to istina. Jer ima jedna gospođa bila u Splitu koja je kockar, koja je bila teški kockar i to je njoj sa strane bilo. Koliko ste joj dali? A nisam, samo sam jednom dala 500 kuna i onda sam bila je bezobrazna i rekla je da to nije dovoljno, da koliko ja zarađujem. Aha. Onda sam poslala kolege da provjera, onda su rekla da je ona kockar. Ali ima, gledajte, ima na primjer gospođa koja sam ja, koja je ostavila. To me se dojmilo. Ona je ostavila supruga, 3 djece. Mi smo joj pomogli, moje kolege i ja smo joj pomogli naći stan, pomogli joj stan namjestiti sve. I ja sam njoj od 6. mjeseca do 12. plaćala sve režije. Dok se ona snađe polako, nema problema. I sad u 12. mjesecu ja njoj nosim zadnji obrok. I nosim poklone za djecu. I naći ćemo se u kafiću. I ja sad mislim, Bože, nisam trebala ići u kafić, ona će meni previše zahvaljivati, pa će mi biti neugodno. Ja njoj dam poklone i ja njoj kažem, evo, ovo je zadnja rata, sretno, nadam se da ste se snašli. Kaže ona, znate šta, vi niste uopće fair. Ja kažem, zašto? Vi ti 6 mjeseci, to vama ništa ne znači. Ali znate vi koliko meni znači? I sad ću ja ostati bez toga, a to vama ništa ne znači. Niste vi ništa bolji od svih drugih političara. Mm-hmm. I nažalost, opet kažem, od ne znam, od 100, na primjer, ljudi, možda će 5-6 pokazati zahvalnost. Dobro, sad kad ste ovo ispričali, ne znam koliko vam je to pametno, sad će vam se javiti još njih 100. Dobro, sad sam počela već malo biti čvršća i čvršća. Prije bilo bez pitanja, joj, jadni on, daj. Ili kad vas neko traži, pogledajte, gospođo, pogledajte, i onda im date 200 kuna, jer nemate više, onda kaže, samo to, pa kako vas nije sram? Tako da je uvijek, ima ovaj, oni koji traže, ali ima i oni koji su jako, jako nezahvalni. Ima, naravno, oni koji su zahvalni. Ja ne tražim da oni meni, ovaj, ne znam, pjevaju hvalospjeve, ali daj zahvali za ono što sam ti napravila. Priznaj da sam ti nešto napravila.
Kako se snalazite među tih 750 zastupnika u Europskom parlamentu? Imate li vi dojam da, ajde, ovdje smo razgovarali o konkretnim stvarima, ali imate li dojam da često tamo radite stvari koje su među tom množinom ljudi uzaludne, u stvari odu negdje u vjetar, ne čuje se za vašu inicijativu, prođe samo tako unatoč tome što ste i vi, a vjerojatno i vaši kolege iz Hrvatske uložili dosta truda, onda toga nema nigdje i... Zato što mediji ovdje ne zanima rad u Europskom parlamentu. Mm-hmm. Meni bi bilo super kad bi svi dnevni mediji kad bi jednom tjedno imali vijesti iz Europskog parlamenta i tu napisali što se taj tjedan događalo u Europskom parlamentu i što se naši zastupnici radili taj tjedan. Tako da se ne bi moglo ni dodavati, ni oduzimati, jer bi ljudi onda znali i približili bi Europski parlament Hrvatima, građanima. Znali bi što se događa. Ali ovako, nitko ne želi, onda čak neki mediji preferiraju neke političare i to vam tako ide. Hrvatski zastupnici u Briselu, odnosno Strasburu, surađujete li vi međusobno? Dakle, ima vas 12 u Europskom parlamentu u sadašnjem sazivu. Biće. Da, kakva je suradnja? Suradnja je dobra kad se tiče interesa Republike Hrvatske. Mi se dogovorimo, stvarno nema tu problema. Tako da, mi se ne viđamo često jer nismo u odborima. Ja sam u odboru za ribarstvo sama iz Hrvatske. Uh-huh. U regionalnom razvoju ima nas nekoliko, ali mi se ne viđamo jer trčimo, svako imamo urede na drugim stranama i jednostavno se ne viđamo. Ali šaljemo mail jedni drugima ako se radi o nečemu što je od velike važnosti za Republiku Hrvatsku. Što se tiče suradnje sa drugim zastupnicima iz drugih zemalja, rekli ste da je tu ima i dobrih i loših primjera. Zaintrigiralo me ono što ste govorili jednom svom engleskom kolegi kojem ste spočitnuli da dok je Hrvatska imala svoje kraljeve i mi smo jeli iz tanjura s noževima i vilicama, da su njegovi preci još jeli prstima na drvenim pladnjevima na engleskim dvorovima. A gledajte, tamo znaju, ako mi dirneš Hrvatsku na jedan bezobrazan, ponižavajući način, da ću ja vratiti na svaki način. Mm-hmm. I ja sam to njemu vratila, poslije smo opet dobri prijatelji. A jel? Da. Znači, ako pokažeš zube, poštuju te više. Jako puno te poštivaju ako pokažeš zube. Meni će ovi, na primjer, socijalisti, oni će uvijek reći da imaju respekt, ne slažu se sa mnom, ali imaju respekt za mene, jer imam svoju ideologiju i to guram cijelo vrijeme i ne mijenjam se. Znate li da je u jednom poznatom filmu s ovog područja isti argument upotrijebio jedan Srbin? Kad je govorio o tome da je Srbin vilicom boc, dok su Njemci još uvijek Njemaci i, kako je rekao, Švaba i Englez još na dvoru jeli sa rukama. To je izgleda univerzalni prigovor kad se razgovara sa... Dobro, ja sam samo htjela njima dati na znanje da je Hrvatska isto europska država, da mi nismo nekakvi divljaci koji smo, zahvaljujući njihovoj milosti, došli u Europski parlament i sad smo još kao divljaci, oni nas trebaju, ne znam, prilagoditi onome životu, da mi jako dobro znamo živjeti onaj život koji oni žive. Na način koji oni žive. Što mislite, evo ovdje smo spominjali Engleze, hoće li se i u kom periodu dogoditi konačno Brexit? Dakle, da se Europska unija razdruži sa Velikom Britanijom? Ja mislim da će se dogoditi, pogotovo oni koji su bili protiv Brexita, sad su za Brexit. Jer, bar po mome mišljenju, što je ovih milion ljudi što se skupilo u Londonu? Da, po mome mišljenju, Europska unija, ne bih rekla Europska unija, ali ajmo reći Njemačka i Francuska nikad nisu ni htjele Britaniju u Europskoj uniji, jer Britanija je za uniju ravnopravnih država članica. A Njemačka i Francuska nisu baš, oni su više za veliku Europu, ujedinjenu Europu. I oni su htjeli Britaniju, Britanija nije ni fizički ni monetarno u Europskoj uniji, oni su se htjeli riješiti Britanije, ali na način, ne zato što oni mrze tu Britaniju ili žele joj napakostiti, nego radi nas drugi. Da mi kad gledamo što se događa, da kažemo ajme, što rade Britancima, što bi tek nama radili, onda ćemo lijepo biti mirni, nećemo talasati, kako se kaže, i dizati rukice kad treba i to je to. Mislite li da će onda s obzirom na Brexit doći do toga? Dakle, da će ići na neki način ta Europska unija u smjeru Sjedinjenih Europskih država? Pa ide prema tome. Sad će se riješiti Britanije i ponavljam još jednom, oni koji su bili protiv Brexita, sad su za Brexit kad su ovi Britanci, kad su vidjeli kako je Europska komisija, kako ih tretira. I oni će izaći. Sad, pogledajte, ne sviđa im se što Poljaci rade, ne sviđa im se što Mađari rade. Sad ako izbace Orbana,
Vjerojatno će i Poljaci možda malo zašutiti, a mi drugi još manji, onda ćemo biti još manji od makova zrna. Dobro, ali sva istraživanja govore da će na sljedećim europarlamentarnim izborima porast euroskeptika koji će aktivno se uključiti putem glasačke mašine u izbore biti sve veći. Odnosno, ajde da pojednostavimo stvari, da će recimo Marine Le Pen puno više osvojiti nego što je prije u Francuskoj, da će Salvinijevi euroskeptici u Italiji osvojiti, samim time u Europskom parlamentu raditi veće probleme nego što sadašnji euroskeptici rade. Gledajte, oni baš ne rade tamo velike probleme. Koje velike probleme? Uh-huh. Nema tamo veliki problema, oni govore ono što misle, ali i oni su svi podijeljeni. Dakle, Marine Le Pen, ako slušate njene posljednje govore i reagiranja, posve ublažila retoriku. Uh-huh. Tako, nije to baš tako. Problem je u tome što ako u Europskom parlamentu govoriš nešto, kritiziraš Europu, ti si euroskeptik, ti ne voliš Europu. Zašto ja ne bih imala pravo kritizirati Europu? Uh-huh. Ne govoriti protiv Europe, nego kritizirati Europu. Zašto ne? Mnogi za vas i dan danas misle da ste vi ušli u Europski parlament, a da ste bili protiv ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Ja sam uvijek govorila, i to govorim i dan danas, tada sam govorila ne još, ja nisam rekla nikad u Europsku uniju, nađete gdje jesam, ne još u Europsku uniju jer nismo spremni. Jer Europska unija je nama treba biti sredstvo, a ne cilj. Uh-huh. I pokazalo se da nismo spremni, pa nismo ni dan danas spremni. Uh-huh. Dakle, dobro, je li bolje da smo u toj Europskoj uniji ili bi bilo bolje da smo pred ratima još uvijek? Pa ovisi kako gledate. Ako gledate sa jedne strane, puno uplaćujemo, ne dobivamo onaj novac koji smo trebali dobivati jer nismo spremni. Uh-huh. I nećemo ni prihvatiti da nismo spremni pa korigirati to na način da izvlačimo više novca. Jedino možda u vrijeme globalizacije možda je da pripadamo jednom društvu, ali... To sam htio pitati. Imamo li mi kakve koristi od te Europske unije, a ne samo novac? Jer ako ljudima sve prikažete kroz novac, onda će se dosta i onih naći koji će reći, dobro, mi možemo dobro živjeti i bez novca Europske unije. Valjda nas s tom Europskom unijom, odnosno drugim državama u Europi, još nešto povezuje. Pa imam nešto, kažem, to u vrijeme globalizacije možda da smo mi malo aktivniji, osjećali bi se više zaštićeni. Imamo naši mladi mogu ići u škole, Erasmus+, naši mladi mogu ići u škole, završavati najbolje škole, ali u tome je i problem što oni onda ostaju. Mi onda one koji su završili najbolje škole, imamo ogroman veliki odljev mozgova. Tako da mi nismo bili spremni za tu Europu kad jednom uđemo, kad kažemo ok, sad kad uđemo, pa kad će naši mladi putovati, kad će naši, ne znam, sposobni ljudi otići, idemo sad prije toga nešto napraviti ili povlačeći taj novac napraviti Hrvatsku da bude država iz koje se jednostavno nitko ne želi otići. Aha, da bi to bilo, mi bi morali biti među jednom od najrazvijenijih država Europe. Nismo, mi smo među 3 najsiromašnije države Europske unije. Zato što nećemo ništa raditi, zato što nećemo raditi, što imamo uhljebe, što kad se novac pokrade, nitko ne odgovara, nego se svi pravimo ludi, ne znam, sud traje 20 godina, ili dok ta osoba ne umre, ili dok se ne zaboravi zašto se sudi. Zato što smo država, koruptivna država. A mi smo mislili da ćemo ulaskom u Europsku uniju te sve stvari ubrzati, dakle da ćemo donošenjem europskih propisa uticati da stvari bude bolje. Mi smo mislili kad uđemo u Europsku uniju da ćemo reći evo nas, sad pobrinite se za nas, tu smo, sad ćete vi sve raditi za nas i reći nam što treba i kako. I mi samo slušamo i mi ćemo sve odraditi. Ali Europska unija je rekla i ovaj novac što ne izvlačimo. Kad su rekli ulazimo imamo 11,7 milijardi eura. Je, taj novac je tu, ali oni nisu rekli evo vam novac, čim uđete vi ćete dobiti taj novac, nego novac je tu, ako ste ga sposobni izvući, izvolite, izvlačite. Oni koji su do sada razočarani našim razlogom jer nismo razgovarali o svjetonazorskim temama, možda će u drugom dijelu emisije doći na svoje. Kao nekakav break je Ivica Prtenjača koji će nam u sljedeće 2,5 minute, odnosno vas će nešto priupitati. Nakon toga vraćamo se u studio i idemo dalje. Kad god u ovu emisiju dolaze političari, ja pomislim da bi ih bilo dobro pitati kako oni poimaju hrvatsku kulturu. Što je to? Ali onda se sjetim da ta kultura nije bila dio baš niti jednog izbornog programa. Kultura nije važna. Ne sjećam se niti da je naša gošća Ruža Tomašić ikad spominjala kulturu. Znam samo da na Wikipediji piše da je bila kaskaderka u seriji Dosjeji X. Međutim, u toj nevažnoj, ali postojećoj hrvatskoj kulturi, ime Borisa Marune je emblematsko. Maruna je jedini važni emigrantski pjesnik. Jedna od njegovih najboljih i meni omiljenih pjesama je ona Hrvati mi idu na jetra. Vi sigurno znate, gospođo Tomašić, tko je bio Boris Maruna. Emigrant, kao i vi. Evo što između ostaloga kaže Barba Boris. Izvojit ću dijelove ove pjesme zbog jasnoće.
Hrvati mi idu na jetra. Nikakvo čudo. Družim se s njima već 38 godina. Kao prvo, svi sve znadu. Drugo, ostavljaju smeće za sobom. Treće, u stanju su da vam probiju uši s revolucijom i ženama. Pa nastavlja s opisom. U lijevoj mladi luk, u desnoj komad pečene janjetine, a u džepu katekizam hrvatskih kamikaza. Ili ovo. Ja pokupim smeće za njima i ugradim ga u sljedeću pjesmu. Ne moram naglašavati da žalim što se tako lako vrijeđaju. Ali hrvatski pjesnik ima pravo i rodoljubnu dužnost da kaže što mu ide na jetra. U mom slučaju to su Hrvati, kaže Maruna. Gospođo Tomašić, idu li vama Hrvati na jetra? Posebno onda kad se dijele i svađaju u pravaškim strankama. I što je s tim ljudima da sebe proglašavaju pravim, a neke druge ljude krivim Hrvatima? Zašto si naši pravaši, kojima ste i sami pripadali, konzervativci ili suverenisti, uzimaju pravo da dijele Hrvate na prave i krive? Koliko je onda po vama u ovom demografskom slomu u Hrvatskoj uopće pravih Hrvata, a koliko jugokomunjara i sličnih? Evo nas ponovno u studiju emisije Nedjeljom u 2. Prvo pitanje, idu li vam Hrvati na jetra? I ako da, koji? Pa neki da. Gledajte, ja dijelim Hrvate na poštene i nepoštene. Mm-hmm. Ima lijevi, desni, srednji, crni, bijeli, poštene i nepoštene. I tako jedino moramo dijeliti Hrvate. Ali sad u doba globalizma imate suvereniste i globaliste. Znači li to da vi odstupate od nekih ranijih vaših izjava koje su bile na tragu ko želi poštovati Hrvatsku, nek živi u njoj, ko ne želi, neki seli iz Hrvatske, kada ste se obraćali sa Hrvatice i Hrvati i tako u tom stilu? Ali gledajte, ali mi smo svi u Hrvatskoj politički Hrvati. Možete vi govoriti što god vi hoćete. Ili bilo tko. Ali mi smo politički Hrvati. Vi imate putovnicu, ne znam, svi mi imamo hrvatsku putovnicu. Mm-hmm. Kad vi negdje dođete, oni na vas ne pitaju, kad vas pitaju odakle ste. Vi kažete iz Hrvatske, ne kažete, ne znam, iz ako ste rođeni u Srbiji ili u Mađarskoj ili u Austriji ili ne znam, Bosni i Hercegovini, vi kažete iz Hrvatske. Znači, mi smo svi politički Hrvati. Oni imaju mogu imati kulturnu autonomiju, ali politički svi smo Hrvati. Iako žive oni koji su došli u Hrvatsku živjeti, nemaju domovnicu, nisu dakle politički Hrvati, oni su jednostavno gosti. Iako pljuju po toj državi, toliko ne vole, pa Bože moj, ako ne voliš negdje živjeti, idi tamo gdje voliš. To je jednostavno. Dobro, vi ovdje ste malo prije rekli da u stvari zašto ne biste recimo u Europskom parlamentu mogli kritizirati tu Europsku uniju, pa možda shvatite na taj način i Hrvate u Hrvatskoj koji kritiziraju Hrvatsku. Ja sam rekla kritizirate, a ovo je pljuvanje. Ovo je pljuvanje. Koja je razlika? Velika razlika. Ako ja kažem u Europskom parlamentu, gledajte ljudi, nismo za veliku Europu zato što smo mi kao mala država, kao Hrvatska, bit ćemo jedna obična regija. Znači, nećemo imati svoje. Ili kad dođete, Europa ne valja ništa, treba Europsku komisiju zapaliti, treba ovo, to je drugo. Europska, ne vrijedi ni vraga, ne znam što smo ovdje, svi ste vi ludi, niko od vas nije, svi ste pokvareni, svi ste lopine, to je velika razlika. Dobro, znači u načinu. A što kažete na ovu priču, dakle ovo što konstatira Pretenjača, podjela Hrvate na ove jugoudbaše, komuniste i tako dalje, to se najčešće, to pitam vas zato jer mi vi dolazite iz tog spektra, to se najčešće čuje iz tog, a sad je moderno govoriti, suverenističkog spektra. Pa gledajte, suverenisti su počeli kad je počela i globalizacija. Znači, to je normalno. Reakcija na akciju. Da vas pitam malo jasnije. Nećemo o 41. Poštovani gledatelji, obećavam, nećemo o 41. Samo koliko se recimo pridjev, a on je u ovom slučaju pridjev, recimo četnik, olako upotrebljava sa te suverenističke, da tako kažem, strane. Ne službeno, ali nalijepiti se etiketa četnik samo zato jer se ne slažeš možda u nečemu sa ljudima. Ja ne volim da neko lijepi te etikete, niti ja lijepim, ali meni je četnik četnik. Četnik je onaj koji je bio u Hrvatskoj, koji je ratovao protiv Republike Hrvatske, koji je htio veliku Srbiju. On je meni četnik. Da. Oni drugi koji nisu, oni su Srbi građani isto kao i mi svi. Vraćamo se iz ovih tema na dnevno aktualne teme, kriza. Još jedna stvar. Da, desnica u Hrvatskoj. Nešto je načeo Pretenjača. Ja bih proširio pitanje. Vi ste mi ovdje rekli i sami
da se euroskeptici u Europskom parlamentu baš ne slažu pretjerano. Pa i u Hrvatskoj. Evo, vi sad izlazite na izbore, možete ovdje reći s kim i kako, a recimo očekivalo bi se i vjerujem da bi dobar dio tog desnog spektra bio zadovoljan da idete sa Hasanbegovićem, sa Markićkom, sa Brunom Mesih i tako dalje. Međutim, to se rijetko događa da se ujedinite. Mi želimo ići svi skupa. Prvo, što je gospodin rekao, dakle, pravaši, protiv pravaša, ovo ono. Pravaš nije onaj koji ima pravašku iskaznicu, nego koji živi to pravaštvo. Dakle, bogoljublje, domoljublje, čovjekoljublje, a to se treba živiti riječi, mišlju i djelom. Znači, niste vi pravaš, a tamo kradete, varate, ne znam šta sve radite, i onda vi, ja sam pravaš, ja imam pravašku iskaznicu. Nego vi morate živiti to pravaštvo. A mi znamo temelji pravaštva, bogoljublje, domoljublje, čovjekoljublje. Dakle, ja želim da mi idemo svi skupa. Čak mi bi imali negdje, čak i u Hrvatskom parlamentu, imali bi negdje oko 26 zastupnika po računici, a u Europskom parlamentu imali bi dva. Znači, mi još pregovaramo, još nije 100%. Ja sam čula negdje da su rekli da ne žele ići sa mnom jer će možda dobiti više glasova. Možda ću ja dobiti više glasova od njih, pa evo ponude, ja ne moram ići. Ako ja dobijem najviše glasova, dajem njima. Ali kome njima? Jel to ne, tko hoće? Aha. Tko hoće ići? Dajem onima tko hoće, koji isto donese, ne može netko za 500 glasova ići u Europski parlament. Ali onaj tko donese dosta glasova, dajem svoje mjesto, dva uvjeta. Jedan je uvjet, mora ići u ribarstvo, mora ići u ECR grupu i u ribarstvo, dovršiti to. I drugi je uvjet, moramo ići u toj konstelaciji na izbore za Hrvatski parlament. I ja, evo, glasno, jasno, ne moram biti. Što mislite o Zlatku Hasanbegoviću, ovdje sam ga spomenuo, i njegovim nezavisnima za Hrvatsku? Pa ja mislim da oni su osnovali stranku kad je već ljudima puna kapa stranaka. Tako da oni, da njih jako puno mediji dižu i jako im puno mediji daju prostora koji nije baš uvijek zasluženo. Mislite li da bi bilo pametnije da su ostali u HDZ-u i Bruna Esih i on? Pa ne bi, jer nisu oni. Oni imaju malo drugačije razmišljanje, malo desnije razmišljanje, ali ne vidim sad razloga zašto ne idemo svi skupa i nemamo jednu dobru koaliciju. A dobro, jeste pregovarali, recimo vi s Hasanbegovićem? Jesmo, razgovarali, pregovarali. Oni cijelo vrijeme govore da žele ići sami. Aha. Da ne trebaju nikoga da žele ići sami. A onda čujem da neće ni Bruno ići, ni gospodin Hasanbegović, zato što su oni u Hrvatskom parlamentu. Jer ako oni idu, jedno od njih ide, onda će doći HDZ na ta mjesta. I onda ne znam gdje je problem. Stvarno ne znam gdje je problem. Znači, nisu oni u pitanju jer oni neće ići. Da, ovdje ste mi spomenuli da je vaš uvjet da ako prepuštate neko mjesto da se ide i na parlamentarne izbore, da idete skupa sa Hasanbegovićem. Znači li to da vi imate ambicije i na parlamentarnim izborima? Ne ja osobno, nego to je moj uvjet. Imam pravo dati uvjet ako ja neću biti, ako ću ja osvojiti mandat, a neću ga konzumirati. Imam pravo na ta dva uvjeta. Ja mislim da bi super bilo vidjeti 26 zastupnika u Hrvatskom parlamentu i dva zastupnika u ECR grupi. Dozvoljavate li se da se tako nešto dogodi još pred ove, da se dogovorite prije europarlamentarnih izbora, ili mislite da je to beton, da nećete skupa sigurno na europarlamentarne izbore, a za parlamentarne ćete još vidjeti? Ja vjerujem da možda se još uspijemo dogovoriti, zato kod nas su istina o Istanbulskoj nekoliko udruga. Hrvatski Bedem, Hrast, Hrvatska konzervativna stranka, dakle mi smo skupa. Ima još istaknuti pojedinaca i vjerujem, Pero Kovačević je tu. Tako vjerujem da bi još moglo doći do toga, pogotovo kad se sagleda cijela slika. Znači, nije moj ego, meni to smeta. Evo, ja sam svoje rekla. Uvjet je, moraju ići u ECR grupu da završe ribarstvo. Moraju jednostavno ići u ribarstvo. Poslije kad oni to završe, da li će oni ići u nekakav drugi odbor ili neće, to je njihovo. I jednu stvar što nismo odgovorili za gospodina Marunu. Ja sam njega poznavala, čak sam dobila jednu sliku na poklon od njega. Jer ovdje smo ga sve, ja sam ga poznavao. On je oženio moju prijateljicu. Ona je Bernadette. On je nju oženio. I bila sam i kod njih u stanu. Pjesnici su malo osebujni ljudi. Oni imaju svoj način razmišljanja, ali Bože moj, pa ne možemo se svi baviti svačim. Da. Znači, svako ima svoje. Da. Jezični čistunci bi mu rekli da je i nepravilno rekao da mu idu na jetre, da bi trebao reći da mu idu na jetre. Jer da je to u množini, ali dobro. Pjesma je odlična.
Plenković. Kažete, treba sagledati malo širu sliku. Kako, kad se sagleda malo ta šira slika, kako vam izgleda Andrej Plenković s obzirom da evo u posljednje vrijeme je stabilizirao svoj položaj u stranci, a s druge strane i neke druge objektivne okolnosti kao porast kreditnog rejtinga mu idu u prilog. Koja je vaša ocjena? Kako ocjenjujete Andreja Plenkovića? Problem je u tome što svaki predsjednik HDZ-a uvijek govori o HDZ-u najbolji, najpametniji, najveći domoljubi, najviše su napravili za Hrvatsku, a ne govori o onome što su jako, jako loše napravili, jer su najviše bili na vlasti, najviše štete su napravili. Ja bih sad rekla da je HDZ skupa s njim dosljedan u svojoj nedosljednosti. Je bio bolji Karamarko po vam, predsjednik? Pa ne znam, bio je kratko predsjednik, a nije bio nikad predsjednik vlade, tako da ne znam. Ne možete vi reći, vi ste najbolji, drugi niko ne valja. Što zamjeram Plenkoviću, jer ima nas koji doista radimo, ima nas koji nismo opljačkali državu, ima nas koji nismo dobili ništa od države. Vi znate, kad sam se ja razbolila pa sam se morala vratiti u Kanadu na liječenje, da sam ja ostala bez stana i svega onoga što je u stanu ostalo. Dakle, nikad mi to nitko nije nadoknadio. Prodali ste to da biste založili za svoje liječenje? Ma ne, mi smo imali novaca, nema problema za liječenje, nego ja sam imala stan koji je bio od vlade, jer sam bila šefica osiguranja Banjskih dvora, i sav moj namještaj, jednostavno taj stan je gospođa jedna otkupila za 8000 maraka. I sve, nikad ništa nisam našla. Mislim, ja sam bila, tu su jedno vrijeme bila i moja djeca, onda znate da sam sve imala u tome stanu. Nikad mi nitko nije rekao, tu je vaše stvari, mi smo je lijepo pokupili, zapakovali. Tako da nikad ništa nisam dobila. I zašto bi ja se osjećala neadekvatna, nisam ništa napravila za Hrvatsku zato što ja nisam članica HDZ-a. I to im zamjeram jako, jer su jedino su oni Hrvati i jedino oni rade dobro. Dobro, to im niste zamjerili kad ste išli na listi HDZ-a. Ali zato nisam išla u EPP, nego sam išla u ECR. Dobro, ali kažu da ste dosta glasova, istina Bog, dobili ste preferencijalne glasove, ali da ste te dosta i povukli zato jer ste na Karamarkovoj listi bili. Da, sad da sam na njihovoj listi dobila bi 200.000 glasova, vjerojatno. Je li bilo kakvi pregovora tog tipa? Nije. Je li vam palo na pamet sa Plenkovićem da pregovarate? Gledajte, ja sam u drugom filmu. Mm-hmm. Oni su većinom viču više Europe, a ja vičem manje Europe. Dakle, Europa treba biti nekakva krovna, ali sve druge države članice u puno stvari bi trebali same odlučivati. U Europskoj uniji nisu jedinstvene situacije kada se ide u mirovinu. Recimo, ovdje spominjano je Njemačko, ide se sa 67 godina. Naši sindikalisti organiziraju potpisivanje peticije gdje bi se na neki način zakonski prijedlog koji ide za time da u Hrvatskoj bude da se radi do 67. godine padne u vodu. Što vi mislite? Raditi do 65 ili do 67? Pa gledajte, kad se takvi neki zakoni donose, onda se treba sjediti sa svim relevantnim čimbenicima, dakle sa predstavnicima radnika, sa nekim i radnicima, i treba dobro razmisliti, jer se radi o Hrvatskoj, radi se o građanima Republike Hrvatske i radi se o tome da li ima dovoljno novaca, koliko, gdje taj novac ide, kako skupi taj novac, da li se može ranije, da li kasnije, ali po meni bi sve trebalo raditi transparentno, da se točno vidi što je dobro, što nije, što se treba raditi, što ne. Znači, ne zato, ja sam predsjednik vlade, moja vlada je najbolja, dobro, ali najbolja, i ja sad odlučujem sve. Ja neću se konsultirati ni s kim, ja ću odlučiti. To nije dobro. Dobro, ali treba biti transparentan. Aktualna vlast kaže, ako se ne dogodi to povećanje radne aktivnosti do 67. godine, da jednostavno će neka druga vlada to morati napraviti, da se dugovi, dakle onih 18 milijardi kuna koliko oni spominju godišnje, koji se moraju izdvajati iz proračuna za mirovine, će samo rasti. A zašto ne bi onda ta vlada sjela i vidjela gdje je novac curi? Gdje se novac krade? Zašto niko ne odgovara? Kad vlada restrukturira nekako poduzeće, daje mu nekakav novac ili ovo, nikad ne gleda gdje je taj novac nesto. Zašto nemamo novca? Nego nadoknadi taj novac i nikome ništa. Mi bi imali novce da... Mislite da se spriječilo povluk? Pa naravno, da se spriječilo povluk ne bi bilo toliko. U nekoj apsolutnoj mjeri to je nerealno za očekivati. Svugdje se krade, ali negdje se krade više. Ali ne možete vi, evo uzmemo Uljanik na primjer. Mi jako dobro znamo da one tvrtke koje su bile povezane s Uljanikom, koji su bili kao tobože njihovi dobavljači, oni su jako dobro poslovali, a Uljanik ide u stečaj. Idemo slijediti trag novca, vidimo gdje je, što je, gdje je završio, pa ćemo vidjeti. Hrvatske vode, kaže, u minusu. Kako?
Kako? Idemo vidjeti gdje je taj novac ispario. Zašto ne slijedimo trag novca i najviše se onda zna tko je uzeo, kada, kako i ko treba odgovarati. I da odgovara konačno. Kod nas se ne odgovara ni zašto. Da, ovdje ste mi rekli da Poljaci dolaze zbog problema pravosuđa. Mislim da, s obzirom na ovo što govorite, i Hrvati imaju dosta problema s pravosuđem. Hrvatsi imaju jako puno problema, to je naša najveća rak rana. I kad bi pravosuđe kod nas funkcioniralo, puno bi se manje kralo. Jer bi onda znali prije ili kasnije da ćete biti osuđeni. Onaj ko vjeruje da će na ovim izborima na temelju ovih tema koje ste sad načeli, a to je stanje u pravosuđu, dobiti nešto glasova i ući u Europski parlament, je i Mislav Kolakušić, sudac Trgovačkog suda. Što mislite o njemu i njegovoj borbi, političkoj borbi sada? A ne znam jer sam ga gledala i ono lijepo govori, ali poslije sam čula, pisalo se da li je istina, da li nije, da on baš puno nije radio na sudu, da je puno slučajeva otišlo u zastaru, ne znam. A ono sve što je rekao, okej, stoji. Mislim što je rekao. Da. Ali ja uvijek govorim, nemojte slušati što ljudi govore, ne gledajte što rade. Ako je netko 20 godina lago, krao, varao, naravno da će i nastaviti. Ako je netko radio, naravno da će nastaviti dalje raditi. Treba samo gledati background od tih ljudi koji se, žena, mislim, osoba koji se predstavljaju. Pa dobro, kako vi sebi objašnjavate da HDZ, pa i u sredinama koje su krajnje devastirane, kao što je Lika i Ličko-senjska županija, unatoč tome neću reći plebiscitarno, ali malte ne plebiscitarnu podršku dobiva svih ovih 25 godina. Znate šta, HDZ će biti u problemu kad njihovo biračko tijelo, ovo starije, izumre. Mm-hmm. Jer to starije biračko tijelo glasa za Franju Tuđmana. Koliko ćete puta čuti, meni je Franjo. Dok sam ja živa, meni je Franjo. I oni sad ne grade novo biračko tijelo nad zdravim temeljima, nego na uhljebima. Dobro, mladi, barem ako je vjerovati anketama, u zadnje vrijeme više manje vjeruju u ovim antisistemskim strankama. Jedna od njih je u Hrvatskoj Živi zid. Što mislite o njima? Dakle, oni su vam od onih, ako uđu u Europski parlament, da, ruši. Da, ali opet idemo na ono, nemojte slušati što političari govore, gledajte što rade. Idemo vidjeti što je iza njih. Jel mene neko može voditi, ako ja ne znam, hoću graditi kuću, pa ću ja nekoga koji nikad u životu nije ni imao kuću, nego živi, na primjer, u šatoru, on će meni graditi kuću. Znači, idemo gledati što su ti ljudi stekli, što imaju, da li imaju nekakav background iza sebe, da li imaju nekakve čvrste temelje da oni ne duguju nikome ništa i da će se oni držati toga. I to vam se čini, ili imaju ili nemaju? Nemaju. Po mome nemaju. Dobro, nisu imali nikad vlast, pa nisu ni bili u poziciji ostvarivati ono što obećavaju. Tako da. Aha, Bože, dragi, nisam nije bila nikad na vlasti, ali sam imala svoj posao i završila ono što sam htjela završiti. Imam svoju obitelj, imam krov nad glavom koji sam ja zaradila svojim rukama. Znači da imam nešto. Znači, ako znam stvarati za sebe pošteno, znači onda i za druge. Vi ste, apropo ovog, Hrvati mi idu na jetra, razočaravali ste se svojedobno i u Hrvatima, odnosno govorili ste u narodu, sam se razočarala, pa sam si uzela 2 godine pauze. To je bilo negdje 2009. ako se ne varam. 2007. Kako danas stojite po tom pitanju? Hoćete li se razočarati u Hrvate ako vam ne daju mandat za ulazak u Europski parlament? Ja želim iskreno, najiskrenije, da bude moja savjest čista. Da mene neki ribar neće sresti i reći da sad ideš, sad si u mirovini, a ko nas šljivi, ne briga, ostavila si nas da se borimo sami za sebe. Ljudi, niste mi dali glasu, ja sam sad u mirovini, jeste vi tako htjeli? Htio sam vas pitati u paketu sa Mislavom Kolakušićem, što kažete na Daliju Orešković? To nije osoba iz vašeg svjetonazorskog spektra, da tako kažem. Međutim, kažu, nova nada na političkom nebu Hrvatske. Pa dajete li joj kakvog kredita? Pa sad kad se ljevica raspada i kad nema sad prave ljevice, a treba ljevica pogotovo u Saboru, gdje treba jaka, čvrsta opozicija, ja vjerujem da ona ima mjesto. Obiteljska situacija vaša, ovdje ste mi prije 5 godina i neki su sad ponovno to izvlačili van, rekli, joj, sin mi odlazi u Kanadu, a nadam se da će se što prije vratiti. I danas, evo, kad vas komentiraju, kažu, ma šta ona priča, njoj su djeca u Kanadi. E sad, kako stoji situacija, gdje su vam djeca, što se u međuvremenu tih 5 godina dogodilo? Prvo gledajte ovo. Moj sin je rekao ide u Kanadu, ostao je 3 tjedna, vratio se nazad. Ali koliko su ljudi zločesti. Sad umjesto, mogli su biti dobronamjerni pa reći, pogledajte Ružu Tomašić, ona je mogla preko svojih veza sinu naći posao, ali nije htjela, nego on išao u Kanadu traži posao. Mogli su i tako. Ali naši ljudi jedva čekaju da nekome nađu nekakvu manu. Znači, vratio se nazad, završio fakultet,
Dajte ovo da se zadržimo na ta tri tjedna. To pretpostavljam da nisu neke osobne stvari u pitanju. Ako jesu, nemojte odgovoriti onda na njih. Šta to ne valja u Kanadi? Vi ste ovdje ga urekli. Rekli ste, nadam se da će se brzo vratiti. Evo, čovjek se za tri tjedna vratio. Zašto? Pa kako kažu, ima Boga. Dobro. Ja sam se molila Bogu da se on vrati, ali on je, ja sam njemu puno stvari rekla, pogledaj ovo u Kanadi, to ti više nije onako. On je bio 10 godina kad smo mi odselili iz Kanade. I naravno da je ta Kanada bila drugačija. Sad treba ići tražiti posao, treba ići tražiti stan, pa kad vidi kolike su, jesu plaće velike, ali kad vidi, vi ne možete sad naći kuću ispod 1,5 milijuna dolara da se postavite na glavu, to neku bezveze kuću staru. Dobro, žive li tamo ljudi u najmu ili ipak kupuju kuće? Ima puno ljudi koji žive, sad ne može niko, sad jako malo ljudi može kupiti kuću, sad ako imate nekakvu staru pa prodate, pa onda podignete kredit pa idete dalje, ili u stanu pa prodali stan, ali sad ljudi da kupe kuću u Vancouveru i baš u onoj užoj okolici, ne. Teško. Tako da on vidio sve, zbrojio jedno s drugim i naravno da je došao doma. Ali još uvijek ljudi govore da je moj sin u Kanadi. I na nekoliko mjesta sam rekla nije, ali dobro, neka. Ako ljudi, ako lakše žive s tim, kako bi narod rekao, moje su mi brige teške, ali tuđe me ubiše. Znači, najlakše je tuđu brigu voditi, ali ne slušati ono što se događa i što ta osoba govori. Vaš sin je pokušao u inozemstvu, vratio se relativno brzo. Mnogi ljudi pokušavaju i dan danas u inozemstvu. Kažu ljudi koji sagledavaju malo širu sliku da nije to od jučer, da su ljudi od 60. godina prošlog stoljeća išli, ma i prije drugog svjetskog rata, pogotovo iz vaših krajeva, da, Korčula, da, i Dalmacija, išli trbuhom za kruhom, da se to danas samo u principu nastavlja. Vjerujete li vi da će današnja generacija koja ide u inozemstvo se ipak vratiti u Hrvatsku ili ih možemo prekrižiti? Što mislite? Pa ja sad kad sam bila prije koliko, 3-4 tjedna u Londonu, onda sam razgovarala s nekim našim mladim ljudima koji su rekli za 4-5 godina se vraćaju, da hoće doista naučiti, ali većinom su i rade u ovim informacijskim sustavima. I oni bi se vratili, ne smeta njima manje plaće. Njima smeta što su oni radili, što su se školovali, što su roditelji odvajali od usta za svoje škole i onda počnu raditi, onda njima bude šef netko od koje je došao vezi. Po vezi, a nema veze sa onim što radi. I to njima najviše smeta. I kad jednom prestane to uhljebništvo, bar kad se smanji na nekakvu tolerantnu razinu, i kad pokrenemo gospodarstvo, ja mislim da će se mladi vraćati. Jer nemojte zaboraviti, nigdje nije kao što je nekad bilo. Nije ni Kanada što je nekad bila, ni Amerika, ni Engleska, nigdje nije što je nekad bilo. Naši mladi odu u Irsku, onda po 5-6 njih žive u jednom stanu, jer ne mogu drugačije, spavaju na podu na madracima. A doma ne mogu pisati kako im je loše, jer mediji neki isto glorificiraju odlazak u druge zemlje. Tako to je nekakav jedan začarani krug koji će, nadam se, prestati sa pokretanjem gospodarstva i bolje, pravednije, transparentnije Hrvatske. Koliko situacija mimo gospodarske situacije, koliko recimo recentni primjeri poput ovaj slučaj sa Gabrielom Žalac ljude na neki način tjeraju da odu iz Hrvatske? Dakle, evo sad ću vas pitati pri kraju emisije da mi prokomentirate i taj slučaj, a u kontekstu ovoga o čemu sad razgovaramo. Dakle, Gabriela Žalac, odgovorna ili ne? Odgovorna naravno, ali kad oni ljudi koji su gori od nje, koji su puno loših stvari napravili, kad počnu nju napadati, onda meni dođe jednostavno da je branim. Ali odgovorna je, gledajte, dozvola može isteći. Ja znam osobu koja je 5 godina vozila u Hrvatskoj bez dozvole i ne bi ni dalje znala da je istekla, da je ni policajac zaustavio slučajno i rekao. Što se tiče ove male curice, djevojčice, to se isto može dogoditi, ali ovo sa Mercedesom, ako je istina da je ona nešto odradila za toga Jolija, kako ga već zovu, ako je to istina da je odradila i da je dobila taj auto, ona, njena obitelj, zato i tekako treba odgovarati. Ovdje ste nešto krenuli govoriti za sam kraj emisije. Recite nam, što ćete raditi ako ne uđete u Europski parlament? Mislav Kolakušić kaže nema šanse da ne uđemo u Europski parlament, pa mi nije htio reći što ćete raditi. Ja pretpostavljam da ste vi ipak, s obzirom na političko iskustvo, malo više sa oba stopala na zemlji. Gledajte, ja sam već rekla, u Europski parlament želim ići završiti ono što sam započela. Mm-hmm. Ako ljudi, birači, ne žele mene tamo, moja savjest čista, posvećujem se maslinama, obitelji, imam 2 unučice i meni će biti super, vjerujte mi. Hoćete se baviti lokalnom politikom? Ne, nema više politika.
Na Korčuli vas... Kako je stanje na Korčuli vis-a-vis narkomafije? Super, je sad puno bolje. Puno bolje nego što je bilo. Od onda nitko se nije predozirao. A vidite da ima. Da, ako ništa drugo, premda mnogi vam to zaboravljaju, već ko da se dogodilo, a je, na neki način u prošlom stoljeću, premda nedoslovno, pamte vas kroz neke druge izjave. Ali ako je zbilja stanje tako kako kažete da nema problema, onda se... Pa lijepo se provozite kroz Korčulu, pa ćete vidjeti kako je. Da. Ja sam najgora prema sebi. Ja kad nešto napravim, ja ću se tjednima, kako si to mogla. I meni je glavno da moja savjest bude čista. I ovo, ako ja ne budem izabrana, nije do mene. Ja sam svoje odradila, imate svi crno na bijelom što sam sve radila, pa ako se to ljudima ne sviđa, ako hoće nešto drugo, Bože moj, ja im ne stojim na putu. Ali svi smo odgovorni za svoje akcije. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Sljedeći tjedan za 7 dana s nama je reper Vojko V. Do tada, doviđenja. Thank you.